Lijep pozdrav poštovani gledatelji, na početku smo još jedne Zlatne doline poljoprivredne emisije Vinkovačke televizije. Tjedan iza nas bio je prepun zanimljivih poljoprivrednih zbivanja, pa pogledajte o čemu je riječ. Najboljim proizvođačima šećerne repe, kooperantima tvornice šećera Viro i županske sladorane, dodijeljena Zlatna repa. Sedmi dani voćara u Tovarniku, ponuđeni odgovori o mogućnostima financiranja voćara putem IPART programa. Deveti pčelarski dan u Vinkovcima, ponovno aktualiziran problem potrošnje meda u Hrvatskoj, znatno je manje nego u zemljama Europske unije. Virovitička tvornica šećera Viro i županska sladorana dodijelili su Zlatnu repu. Priznanje je to najboljim proizvođačima šećerne repe i poslovnim suradnicima za doprinos proizvodnji i suradnji u 2011. godini. Tko su najbolji proizvođači šećerne repe za sirovinsko područje Virovitica, a tko za Županju, te s kim su ove dvije tvornice šećera ostvarile uspješnu poslovnu suradnju i tko je dobio priznanje za doprinos proizvodnji u protekloj godini, doznajte u sljedećim minutama. Dodjela priznanja Zlatna repa postala je iznimno značajan događaj među proizvođačima šećerne repe. Deveti je ovo put da Viro i Sladorana svojim kooperantima odaju priznanje za rad, trud i izvrsne rezultate. Mislim da je to već postala jedna bitna tradicija. Vi svi znate da je šećerna repa jedna od najzahtjevnijih kultura i ljudi koji, odnosno kooperanti koji rade na šećernoj repi, znaju kako je to zahtjevan posao. Iako je bila ekstremno sušna 2011. godina, kada je riječ o proizvodnji šećerne repe, na koncu je ipak iznjedrila dobre rezultate. Prinosi su bili smanjeni, ali digestija visoka. Zahvaljujući nekoj tehnologiji i u ovakvoj sušnoj godini i sve, postiglo je se, inače repa je bila posijana tako na nižim parcelama koje su podnosile bolje tu sušu, pa je to i uspjelo. Osim po suši, Marko će 2011. pamtiti i po priznanju koje mu je dodijelila Sladorana. Zlatnu repu dobio je u kategoriji proizvođača do 10 hektara. Unatoč suše koja je bila, mi ipak imamo rezultate koji potvrđuju da evo, i ovogodišnjom nagradom koju dobivaju naši kooperanti, postoje ljudi koji unatoč i objektivnim teškoćama koje donosi vrijeme, dakle vremenske nepogode, ipak mogu kvalitetno posijati repu i iz toga izvući maksimalne rezultate što se tiče prinosa i što se tiče pogotovo digestije u odnosu na prošlu godinu. Maksimalne rezultate su, kada je riječ o sladoraninim kooperantima, izvukli i PIK Vinkovci kao najbolji proizvođač šećerne repe sa zemljištem većim od 500 hektara. U kategoriji od 100 do 500 hektara Peza Jankovci, te Nikola Buro u kategoriji od 10 do 100 hektara. Viro je svojim kooperantima i suradnicima uručio 11 priznanja, a Zlatnu repu za najboljeg proizvođača šećerne repe u kategoriji proizvođača sa zemljištem većim od 1000 hektara osvojila je tvrtka Belje. Ovo je već četvrta godina zaredom kako Belje dobiva nagradu za proizvođača iznad 1000 hektara. Suradnja sa Virom je izuzetno uspješna i dobra, znači mi smo godišnje na razini otprilike oko 2000 hektara za tvornicu u Virovitici. Isto tako članica koncerna Agrokor PIK Vinkovci rade sa Županjom gotovo nekih 800 hektara godišnje, tako da to je znači ukupno oko 2500 do 3000 hektara svake godine. To je jedna tradicionalna suradnja s kojom smo izuzetno zadovoljni. Eto, zadnjih godina smo čak zadovoljni i sa cijenom, koja je evo, sada već korektna i jako dobra. Uspješnu i dobru suradnju Županjska i Virovitička tvornica šećera sa svojim kooperantima planiraju nastaviti i u sljedećem razdoblju. Prošle godine su proizvođačima povećali otkupnu cijenu za 20%, a ona će i ove godine ostati ista. Kao što smo i najavili prije početka kampanje, mi ostajemo još uvijek znači, sa istom cijenom šećerne repe i za ovu nadolazeću godinu. Pokušali smo naći nekakve rezerve i osigurati repromaterijal na nivou cijena koje su bile i lani, bez obzira što su bitno otišle cijene i gnojiva i zaštite i sjemena. Uspjeli smo za naše kooperante dakle osigurati iste uvjete kao što su bili lani i jedino čemu se možemo nadati da će biti bolja godina nego prošla, ali nek ne bude gore. A da su godine sve bolje, unatoč i dalje velikom utjecaju vremenskih prilika, zaslužna je unaprijeđena tehnologija proizvodnje šećerne repe. Ove godine Zlatna repa dodijeljena je za posebne zasluge u unaprijeđenju tehnologije proizvodnje šećerne repe. Da iskreno kažem, jako sam ponosit da sam
takvu nagradu dobio, jer ona je priznanje mome trudu, mome radu. Od početka svoga rada, tamo već prije 43 godine, 42 već, sam prisutan u polju. Jer smatrao sam da je agronomija, kao u stvari što je ona jest, politehnika, odnosno ona znanost mora primjenjivati u praksi, u onome što nam je najvažnije, u procesu proizvodnje hrane. U odnosu na neka ranija vremena, puno se toga promijenilo u proizvodnji šećerne repe. Nekad je bilo puno teže i više se ljudskog rada trošilo nego danas. Repa je bila baš zgodan primjer među svim kulturama koje uzgajamo, da tako kažem, velikim kulturama koje su hektarski značajnije, je jako puno trošeno ljudskog rada, naročito na okopavanje korova, koje je od jutra do sutra, da tako kažem, kao što naš narod kaže, teški, dosadni, beskonačni posao, koji tek što završiš na kraju njive, moraš se vratiti na početak, jer je korov i tako nekoliko puta godišnje, da bi održao, da bi ona vratila, da bi je maknuo konkurenta. Danas se to radi na jedan drugačiji način, danas to rade ovi ljudi koji su ovdje danas nagrađeni na način da gotovo i ne troše ljudskog rada. Puno je tome doprinjela znanost, ali i ako hoćete i ti ljudi koji su prihvatili to što im je znanost nudila, zato i postižu ovakve rezultate. Osim navedenog, za postizanje rezultata značajno je i partnerstvo te uvjeti poslovanja koje dobivaju kooperacijom s Virom i Sladoranom složni su proizvođači. U posljednjih 10 godina novi vlasnici tvornice šećera Viro osigurali su uspješne uvjete poslovanja za oko 1000 kooperanata Virovitičke i Županske sladorane. Proizvodnja je povećana, a prinosi udvostručeni. Situacija se popravlja, kako su vlasnici došli u šećeranu Viro i malo se popravlja. Ja bih volio da tako ostane, inače je to budućnost sela. Ako ne bude ovakvi veliki firmi koje će biti naklonjene prema selu, selo će teško opstati. Jer sam u situaciji da vidim svakim danom selo izumire, a baš zbog tiju programa manjka. I ja sam sretan da je se pojavio vlasnik šećerane i on nam daje neku snagu i da opstanemo u selu i da dalje proizvodimo. Snage za opstanak i daljnju proizvodnju u nadolazećem razdoblju treba će i proizvođačima, ali i šećeranama. U idućoj godini zbog ograničenih kvota Europske unije čeka nas smanjenje proizvodnje na ukupno 193 tisuće tona šećera. Znači da hrvatska industrija šećera će zapravo proizvoditi onoliko šećera koliko je potrošnja u Republici Hrvatskoj. Od nekadašnjeg izvoznika ćemo se pretvoriti, znači, u tvrtku koja će opsluživati samo potrebe hrvatskog tržišta, to je nekih 30% prihoda manje. Fiksni troškovi su takvi kakvi jesu, dakle mi moramo pronalaziti zadnje rezerve da bi jednostavno se mogli naći u svemu tome, jer nažalost proizvodnja šećera je, dakle, kao što se zna, ograničena. Imamo ograničenu proizvodnju od sljedeće godine i morat ćemo sve učiniti da se u tim okvirima koji su zadani od strane Europske unije jednostavno nađemo. Mi ćemo učiniti sve da opstanemo, nažalost, evo, morat će se tražiti unutarnje rezerve, pokušat ćemo ostati maksimalno korektni prema našim kooperantima, dakle sa istim uvjetima i tako dalje, ali vidjet ćemo što nosi budućnost Europske unije. Dakle, trenutno sad je u procesu razmatranja u Briselu da li bi se općenito ukinule kvote na proizvodnju šećera, znači da bude beskvotni sustav. To bi se trebalo dogoditi u periodu između 2015. i 2020. godine. To će bitno promijeniti situaciju u tom sektoru i tome se nadamo. Iako, kažem, i ta opcija nosi sa sobom velike opasnosti, zato što zapravo najveći proizvođači šećera, Njemačka i Francuska, će tad dobiti još veći zamajac i još veću snagu da proizvode neograničene količine šećera. Znači, to je jednu veliku, veliku utakmicu na tržištu s njima. Moramo zasukati rukave i boriti se da imamo konkurentan proizvod. Nažalost, opća klima u društvu nije takva, rekao je predsjednik nadzornog odbora Vira i Sladorane Marinko Zadru u svom govoru na dodjeli Zlatne repe. No da se kooperanti slažu s njim i da su za borbu spremni, potvrdio je Marko, koji šećernom repom planira zasijati veće površine od dosadašnjih. Vlage nedostaje već sada, šta će biti, to ćemo vidjeti u toku cijele godine, ali evo, pripreme smo napravili već sada i pripremamo se za sjetvu na većoj površini već prošle godine, a sad kako će biti, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Možda je upravo Marko i budući dobitnik Zlatne repe i u kategoriji na većem broju hektara.
Što mislite? Zašto svi ovi farmeri koriste KV sjeme? Oni žele najveću kvalitetu i najviše prinose. Već 150 godina farmeri se pouzdaju u jednu stvar. KVS sjeme znači dobru žetvu. Donijeti pravu odluku možete i vi. KVS, specijalist za sjeme. Pardon, nemam GPS signala. Koji je ispravan put? Ne znam ja taj tvoj put, ali znam koji je bio put mog dide i mog tate. Sijali su BC hibride kukuruza i nikad nije bilo krize. Vaš BC institut. Santini, filteri za poljoprivrednu i šumarsku mehanizaciju, viličare i građevinske strojeve. Vaši će strojevi do duljeg zdravlja i moći uz filtere Donaldson i Santini doći. Bayer razumije današnjeg poljoprivrednika. Od svoje pšenice on ne očekuje samo visoku kvalitetu, već i povrat svoje investicije. Prosaro fungicid iz Bayera štiti vašu pšenicu i u najtežim uvjetima i time maksimizira vaš profit. Tko s Prosarom sije, bogato žanje. Svoja jutra, jer znam da počinje još jedan dan napretka za moje usjeve. Uz Laudis, herbicid koji uništava sve korove u mom usjevu kukuruza, posao mi ide dobro. A kako rastu moji usjevi, raste i moje zadovoljstvo. Volim svoju zemlju. Laudis. Bez ograničenja. Fleksibilan i siguran za usjev kukuruza. U Tovarniku su održani sada već tradicionalni dani voćara Vukovarsko-srijemske županije. Kao i svake godine upriličena je pokazna rezidba voćaka te niz zanimljivih i voćarima značajnih predavanja. Među ostalim, moglo se doznati više o mogućnostima kandidiranja voćara za IPARD sredstva. Sve je naravno pratila i ekipa Zlatne doline. Ni ovogodišnji dani voćara Vukovarsko-srijemske županije nisu mogli proći bez da se ne spomenu problemi s kojima se susreću voćari Slavonije i Srijema. Nasada voćnjaka je iz godine u godinu sve više, novca sve manje, a gorući problem je nesređeno tržište. Javljaju vam se kupci koji nisu potkovani, koji odgađaju plaćanje, nikakve zakonske sankcije ne snose na to. Evo, to je nesređeno tržište i normalno i cijena. Sve ide gore. Naši proizvodi su na istom. Imamo 150 hektara pod nasadima voća i to su sad već nasadi koji su u punom rodu. I odjednom, to je isto dio tržišta, tržište kao da je nespremno za nas. Vele tržnice, prerađivački kapaciteti, ništa od one priče, plava, zelena suradnja, da. Tako da je, evo, otprilike to. A što će biti... Mi smo u vlaku koji ne može nazad. Moramo samo naprijed, ali očekujemo isto tako da će institucije poraditi na tome. Jučer mljekari, da li će sutra biti voćari, znači to se treba nešto srediti. Na nama je da proizvedemo. Mi proizvedemo i očekujemo da se to negdje plasira i na kraju krajeva i da budemo plaćeni za svoj rad. Voćarstvo mora više raditi, mora se više učiti. Puno su veće odgovornosti u smislu kolebanja stalnih cijena tržišta. Dakle, moraš se baviti i marketingom, tehnologijom, organizacijom, dok klasično ratarenje traži od tebe da evo, posluješ Božu volju u smislu kad je prilika za nešto i manje radne aktivnosti, dakle manje obaveza, uhodane proizvodnje, relativno poznati kupci, jer nije bilo neprodanog kukuruza ili neprodanog žita. Cijene jednake i za dobre i za loše, sad možda eto, na neki način grdim starokove ratare, ali očito će se stvari morati mijenjati. Prema podacima Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju u Vukovarsko-srijemskoj županiji pod dugogodišnjim nasadima voća nalazi se nešto više od 1600 hektara. To je uzdanica u biti voćarstva u našem kraju. Oni su najsposobniji proizvođači, nekih 30-ak ima više od 5 hektara i evo, izvjesno da bi oni mogli biti dobri kandidati i za mjere IPARD-a jer mogu podnijeti taj teret u smislu investicija u zaštitu od ledotuče, u navodnjavanje. Ono što mogu koristiti zaista svi
u okviru strukturnih fondova je da prijave investiciju, da je dovedu do kraja i da dobiju povrat od 50% prihvatljivih ulaganja. Sredstva mogu osigurati sami za investiciju, mogu koristiti sredstva kreditna od HBOR-a koja su vrlo povoljna, 1 ili 2%, ovisi u koju kategoriju spadaju, ali to je zaista, to su bajkoviti uvjeti koje treba iskoristiti. Ovdje je bio bivši ministar Čobanković, on je već 6 godina razvijao te fondove, to sve ide naprijed i naprijed, sve su bolji i bolji uvjeti i sve je širi raspon mogućnosti za korištenje tih sredstava. U Europskoj uniji koliko voćari mogu očekivati, ne znam, iz IPARD programa ili što? Koliko god imaju projekata, koliko god oni imaju projekata koji su prihvatljivi da bi se zadovoljili standardi Europske unije po zaštiti okoliša, po kvaliteti, moraju biti konkurentni. Ali dakle, sve projekte koje smo mi do sad napravili, oni su nama prošli. Moraju biti sigurni u sebe da to mogu odraditi. Svi projekte koje smo mi predali su prošli, znači Hrvatska je spremna koristiti ta sredstva. Sad ovisi od investitorima koliko su hrabri, koliko su možda čak informirani da to koriste. Mi ćemo davati kao županija potpore, sve što možemo dati. I kao naš odjel za poljoprivredu i kao županija u cijelosti, ali mislim da i postoji puno još prostora u pripremi projekata za fondove Europske unije. Ako se neke pravci potpore i poticaji mijenjaju, ako se žele promijeniti, ako žele se skrenuti u nekom pravcu drugom, ali ono činjenica je jedna da će se moći koristiti potpore i poticaji i za investicije u sljedećem periodu iz fondova Europske unije i zato evo, ja preporučam i našu razvojnu agenciju i naše lokalne razvojne agencije u tom pravcu da se popravi tehnologija, pa da stvarno se držimo one famozne 3K, količina, kvaliteta i kontinuitet isporuke, a mene veseli evo i to bih zahvalio i našem saborskom zastupniku Petru Čobankoviću, što je ipak Vinka kao nosilac ovog razvoja se restrukturirala, što evo i PIK i ekipa preuzimaju to i što su najave već investicija i u velike hladnjače i u nove linije prerade voća i povrća, zamrzavanja i ostaloga. Veseli da i svi proizvođači imaju se gdje naše županije obratiti, a i aktivnosti klastera i odnosno zadruga ovdje koje jesu, koji se pripremaju, mene veseli. Mi bez obzira na situaciju i krizu koja je, moramo sa znanjem i zajedničkim radom još pojačati, dodati malo gasa i stvarati. I ipak u proizvodnji hrane i ovoj doradi hrane moramo proizvoditi, stvarati radna mjesta. To je jedina naša šansa. Ako se investicije smanjuju, meni je žao što je ovi investicije u Ministarstvu poljoprivrede, odnosno u Hrvatskim vodama za navodnjavanje, se smanjuju, a mi znamo da bez pravog kontinuiranog navodnjavanja i rješavanja tih problema, bez prave zaštite, da nema ni proizvodnje u voćarstvu i nastojat ćemo da to ipak sa svim našim aktivnostima i sa prijavom projekata u fondove da to malo nekako izravnamo. Voćarstvo ima značajnu perspektivu, a i do sada se aktivnim radom davao naglasak za stvaranje pretpostavki za jedan energičniji razvoj voćarstva. Prije svega riječ je o podizanju nasada kao i o izgradnji potrebite infrastrukture. Jel govorite o razvoju voćarstva, a ne raditi paralelno na mogućnosti kvalitetnog smještaja i čuvanja voća, na izgradnje ulo hladnjača i slično, onda praktično bi bilo uzaludno dizati nasade i stvarali bi samo probleme. Ja, ono s čime se ponosim, ne samo u svom radu kao ministar, nije samo novi nasadi voćnjaka, nego to što je puno učinjeno na izgradnje novih ulo hladnjača za čuvanje voća. I mogu kazati da smo preko 30.000 tona skladišnog prostora u ulohladnjačama uspjeli izgraditi i uz onaj postojeći od nekih 12-13.000 tona smo došli do nekih kapaciteta gdje praktično sve naše voće koje jeste za takav i čuvanje jabuka, kruška možemo smjestiti, kvalitetno zbrinuti, čuvati i isto tako smo, kada smo to riješili, znači nasade i skladišni prostor, onda smo i sufinancirali otkup i na taj način stvorili konkurentan proizvod. Iako smo zemlja bogata voćem od mandarina do jabuke, ipak voća dosta uvozimo. Danas je uravnotežena, na primjer na jabukama je uravnotežena vanjsko-trgovinska bilanca, negdje oko 27.000 tona izvoza, toliko isto i uvoza. Kod mandarina
tu polučujemo izvanredne rezultate, gotovo 40.000 tona izvoza mandarina, što je izvanredan pokazatelj, nešto malo par tisuća tona uvoza. Uglavnom se radi o nekoj mandarina koje nema kod nas, klementina i slično. Osim problematike u ovoj grani proizvodnje, sudionici Dana voćara Vukovarsko-srijemske županije mogli su između ostalog čuti niz korisnih predavanja o uzgoju tikve, slatkog krumpira te navodnjavanju u voćarskoj proizvodnji, kao i o mogućnostima financiranja putem IPART programa. I za nas su 9. pčelarski dani. Bila je to prigoda za pogledati izložene pčelinje proizvode i med, pčelarsku opremu, ali i za educirati se. Na stručno-znanstvenom skupu govora je bilo o dobroj pčelarskoj praksi, dvomatičnom pčelarenju te o nozemozi i krečnom leglu. Nakon predavanja uključiti su se mogli i pčelari s udjelovanjem na okruglim stolovima. Drveni natpis Einsteinovom porukom jasno govori o važnosti pčela kao i slatkog proizvoda bogatog brojnim nutrijentima. Da je tako najbolje znaju upravo posjetitelji 9. pčelarskih dana koji sa sajma nisu otišli praznih ruku. Pa dosta dobro, zadovoljni smo. Evo, najviše čak svijeće idu ljudima, je to jako zanimljivo i zadovoljni smo jako. Svake godine do sada je svaki puta u porastu i broj posjetitelja i broj izlagača i broj kupaca. A ove godine mislim da je nadmašilo stvarno sve. Ovo je iznad svih očekivanja da toliki broj kupaca iz cijele Hrvatske dođe na ovaj sajam u posjetu, posebno pčelari, ali i građani, posjetitelji, kupci. Kada kažemo kupci, znači li to da oni uistinu kupuju ili samo gledaju? I gledaju, i degustiraju, ali i kupuju. No to ipak ne umanjuje činjenicu. Nedostaje im još jedan mali dijelić kulture, a to je kultura konzumacije meda. A naročito konzumacija kristaliziranog meda. U Europskoj uniji ta se kultura mjeri u kilogramima, točnije 8 kilograma meda po stanovniku godišnje se potroši u zemljama Europske unije, u Hrvatskoj pak znatno manje. Negdje je malo više, negdje je možda 2-3 kile ili tako dalje. Mi se vrtimo, to je uvijek ta priča pola kile, kila i tako dalje. Nesporno, mi još uvijek moramo raditi na kulturi konzumiranja meda. Hrvatska poljoprivredna komora, savjetodavna služba za pčelarstvo, Hrvatski pčelarski savez, sad se osnovao Hrvatsko apiterapijsko društvo, kao jedne pravne institucije, strahovito rade na promidžbi konzumiranja meda i takozvane apiterapije, to je primjeni pčelnih proizvoda u zaštiti ljudskog i životinjskog zdravlja sa nutritivne strane i tako dalje. I sve više i više se to povećava i ljudi sve više postaju svjesni da je med znatno bolji, dakle, zaslađivač od nekih drugih stvari. I mislim da će se to polako probijati, da ćemo ipak rasti u toj s vremenom, znate, ono, jel? Teško je probiti neke barijere, ono, jel, mentalne barijere kod ljudi, ali mislim da će to u narednim u narednim godinama, desetljećima, ono, jel, se znatno povećavati u korist meda, ono. A razloga za malu potrošnju meda nema, količine su dovoljne, iako je prošle godine meda bilo za 35% manje. Zbog vremenskih uvjeta je bilo jako suša cijelu godinu i to je odrazilo se na medenje i lučenje nektara. Bila je lošija godina u prosjeku u cijeloj Hrvatskoj, tako da je bilo malo meda. Iz 400.000 košnica dobiveno je 7.600 tona pčelinjeg meda. Od toga je na strano tržište izvezeno 1.500 tona, što je u konačnici, ističu iz Hrvatskog pčelarskog saveza, dobar rezultat. Neosporno je kako Hrvatska količinama meda ne može pretjerano konkurirati. Međutim, kvaliteta i raznolikost prednosti su domaćih proizvođača. Mi je prvo što smo spremni za Europsku uniju kao ceh, tako da smo pripremili svu zakonsku regulativu u onoj mjeri kako je ona riješena i u Europi. I drugo, kad otvaramo se granice, dakle, taj jedan moment će biti sigurno da ćemo moći onaj najviša koji meda imamo lakše i jednostavnije izvesti na europsko tržište. Ja se nadam da će pčelarstvo prosperirati. To je sigurno, jer meda u Europi, ovakvog meda kakvog mi imamo, je vrlo malo. Još uvijek smo mi dosta nezagađeni, znači kod nas je ipak med kvalitetan i imamo pravi proizvod i nadamo se da ćemo naći svoje kupce u Europskoj uniji. Unatoč otvaranju europskog tržišta, hrvatski pčelari će i dalje ostati vjerni prodaji na kućnom pragu, koja im je prošle godine donijela glavninu prihoda. To nas veseli. Dakle, to ono što mi na kraju želimo. Ako bismo još uspjeli dignuti neki pola kile po glavni stanovnika, mi ne bi morali naš med ni izvoziti van.
Jedan od razloga održavanja ovakvih priredbi upravo je educiranje postojećih, no i budućih potrošača o medu i njegovoj proizvodnji. Ponešto novoga kada je riječ o novostima u pčelarskoj branši, kao što je primjerice dvomatično pčelaranje u LR košnicama, naučiti su mogli i ovogodišnji izlagači na Međunarodnom pčelarskom sajmu. Veliki broj pčelara susreće se sa situacijom da društvo ne može razviti dovoljno snažna do početka same bagremove paše. Zbog velikih klimatoloških promjena koji se dešavaju, zbog raznoraznih primjena hemijskih u voćarstvu i ratarstvu, jedan dio pčela se gubi jednostavno u proljetnom razvoju. Ovaj vid pčelarenja, domatični vid pčelarenja, predstavlja nam mogućnost da na samom početku bagremove paše imamo jaka društva od kojih će možda iskoristimo maksimalne prinose. Znači, za ovakav vid pčelarenja je jako bitno poznavanje samog pčelarstva. Treba dosta, znači, i pored postojećeg znanja, treba dosta uvijek čitati, treba dosta pratiti savremene metode pčelarenja, primjenjivati ih na svojim pčelnjacima, tako da jednostavno, kako mi kažemo, bez te dobre pčelarske prakse nema uspješnog pčelara danas. Dobra pčelarska praksa ne samo da je bila ovogodišnjom temom dana, već je i ključan segment u borbi na tržištu. Nešto više o ovoj temi također se moglo čuti na predavanju i okruglom stolu u okviru pčelarskih dana. Dobra pčelarska praksa predstavlja u biti temelj za održivi razvoj pčelarstva. Ima zadatak de facto da zaštiti naše pčelinje zajednice u zdravstvenom smislu, ali isto tako i da još malo veći napor damo da očuvamo i poboljšamo našu kvalitetu pčelinjih proizvoda i higijensku ispravnost. Ona u biti omogućuje pristup jednom globalnom tržištu, ona omogućuje zaštitu od mogućih nekih optužbi. Glavna paradigma dobre pčelarske prakse koja bi se mogla nazad u biti dobra poljoprivredna, mi smo ju preveli kao dobra pčelarska praksa, je samo kontrola i sljedivost, gdje se primarni proizvođač prvi put postavlja u središte, dakle, poslovanja sa hranom. I normalno da uz to jedna odgovornost, jedna samokontrola čine bitne čimbenike u očuvanju naših pčelinjih zajednica i normalno na taj način i održivog pčelarstva i održive poljoprivrede. Pčelarska praksa u Hrvatskoj ocjenjena je više nego dobrom. Kolika je njezina važnost dokazuje sve veći broj pčelara koji se dodatno obrazuje i educira. Hrvatski pčelari su jako dobro informirani, posjećuju različite sajmove kao recimo ovaj tu u inozemstvu, bistre različite pčelarske teme na forumima i povezani su međusobno, odlaze na različite radionice, panele, okrugle stolove. I ono što bi sa zadovoljstvom mogu reći da jako već puno, gotovo 95-6% pčelara u Hrvatskoj već primjenjuje te smjernice dobre pčelarske prakse, a za one koje još možda su zaboravili ili nemaju te znanja poput početnika, eto, održavamo ovakva predavanja da ljudi uopće steknu uvid što je to. Jer znate šta, upravo ta samokontrola, sljedivost vam omogućuje pristup ne samo lokalnom nego i globalnom tržištu, a mi tu imamo velike šanse. Tržište Europske unije traži 200 tisuća tona meda. Mi možda nećemo moći tu konkurirati sa količinom. Mi smo mala, imamo možda 6 do 8 tisuća tona meda godišnje proizvodnju, ali možemo konkurirati sa kvalitetom. I to je ono što ćemo imati sad priliku ulaskom u Europsku uniju. Zasigurno će se na vanjskom tržištu naći proizvodi između 80-ak izlagača sudionika 9. pčelarskih dana. Kao organizator jako smo zadovoljni. Ipak je to tradicija, 9 godina je iza nas i vidim da su ljudi prepoznali ovaj naš sajam. Pogotovo imamo veliku podršku i od naših izlagača, znači iz naše zemlje, ali i iz zemalja u okruženju, iz susjedne Srbije, Vojvodine, znači iz Bosne i Hercegovine. Zadovoljstvo odazivom, kupnjom, no i cijenom meda. Cijena je solidna cijena. Smatramo da je ovo je cijena koju se svaki pčelar može pokriti, međutim imali smo prošlu godinu dosta sušnu i pretprošla baš nije bila dobra za pčelarstvo, pa su nam količine meda relativno smanjene. E sad, vidit ćemo šta će ova godina donijeti.
Nadamo se za početak obilne količine kvalitetnog i raznolikog meda koji će pronaći svoje kupce. Deveti pčelarski dani nagovijestili su povećanu prodaju slatkog i ljekovitog eliksira. Maleni korak, no dugoročno gledano pomak u smjeru podizanja svijesti o važnosti konzumiranja meda. Stigli smo do kraja emisije. U Novoj Zlatnoj dolini vidimo se za tjedan dana. Hvala vam za pozornost i doviđenja.